Dobar dan, dragi drugari, učenici petih razreda. Evo nas danas opet u našoj i vašoj TV školi. Nadam se da ste zadaću, što se tiče književnog teksta Dječak Aron, odradili i da nije bilo nikakvih problema. U najavi ste već čuli da ćemo danas raditi čas matematike. Za to vam je potreban udžbenik i sveska, naravno olovka i gumica. Vaš udžbenik, kao što sam ja sad, otvorit ćete na 88. stranicu. Pažljivo pratite. Na 88. stranici nalazi se lekcija brojevni izrazi u prvom milionu s množenjem i dijeljenjem koje sadrže promjenjivu u zagradi slovo. Prepisat ćete naslov i današnji datum. Nadam se da ste to uradili. Krećemo sa zadatkom iz udžbenika, pa vas molim da pažljivo gledate u udžbenik dok ja čitam. U vrtu je zasađeno 75 redova paprika, a u svakom redu po 25 sadnica i x sadnica paradajza. Koliko je ukupno sadnica zasađeno u tom vrtu? Zapisujemo. Paprika 75 redova po 25 sadnica. Paradajza, x sadnica. A tražimo svega. Pitanje. Kako bismo to uradili? Evo kako nam je u udžbeniku. Zasađeno je ukupno 75 puta 25, to su sadnice paprika, ali i x sadnica paradajza. 75 puta 25 plus x je sada izraz koji sadrži promjenjivu x, odnosno promjenjivo slovo. Za x kažemo da je promjenjiva, vrijednost izraza koji sadrži za promjenjivu zavisi od vrijednosti promjenjive x. Pogledajte sada u vašoj knjizi ispod ove ploče koja je na našem ekranu, ispod tog piše tekst. Ako vrijednost promjenjiva x u ovom zadatku 25, onda slijedi da je 75 puta 25 plus 25. 1875 plus 25 je 1900. To je vrijednost izraza. Ali ako je promjenjiva x 15, onda je 75 puta 25 plus 15 jednako 1875 plus 15 jednako 1890. Sada je to vrijednost ovog izraza. Možete primijetiti da se vrijednost izraza mijenja sa vrijednošću promjenjive. Pokušat ćemo sada zajedno uraditi neke primjere. Izračunaj vrijednost izraza 5 puta x plus 255 ako je x jednako 850. I sljedeći 3298 plus 148 podijeljeno na x ako je x jednako 2. Dok budete uvrštavali vrijednosti x-a koji je 850, pazite kako radite zadatak, jer ovdje imate množenje i sabiranje. Redoslijed računskih radnji veoma je bitan. I u sljedećem zadatku redoslijed računskih radnji također veoma bitan. Imate sabiranje i dijeljenje. Pokušajte. Još jednom. 5 puta x plus 255 ako je x jednako 850. Dakle, promjenjiva x jednako je 850 u prvom primjeru. Vodi računa o računskim radnjama. I još jednom, drugi primjer, 3298 plus 148 podijeljeno na x ako je vrijednost promjenjive x jednako 2. Voditi računa o računskim radnjama. Thank you.
sada ćemo vidjeti kako ste uradili. Rješenja. 5 puta 850 plus 255. Prvo smo izvršili množenje. Proizvod je 4250 plus 255. Vrijednost izraza je 4505. Drugi zadatak, rješenje. 3298 plus 148 podijeljeno na 2. 2 je bila promjenjiva x. Vodimo također računa o računskim radnjama. Prvi broj prepisujemo. 3298 plus količnik brojeva 148 i 2 je 74 i na kraju smo dobili vrijednost izraza 3372. Nadam se da su svi drugari ovo uradili tačno. Sada slijede zadaci za samostalan rad. Pošto smo sad uradili dva primjera, zajedno provjerili, ja mislim da neće biti problema da se ovi zadaci koji su postavljeni za samostalan rad i urade. Prvi je zadatak 125.468 plus 5.492 puta x ako je promjenjiva x jednako 2. Vodimo računa o redoslijedu računskih radnji. Sljedeći je 450.785 minus 2.385 podijeljeno na x ako je x jednako 5. Također vodimo računa o izvršenim računskim radnjama. Ostali zadaci za vježbu nalaze se na stranici 88 u udžbeniku. To su drugi i treći zadatak. Nadam se da vam ovo nije bilo teško i da ćete svoje zadatke, kao i sve ostale, lako riješiti. Vidimo se sutra u TV školi. Pozdrav, moji drugari petih razreda.